Tajne službe. Sama riječ kaže rade u velikoj tajnosti, a sve što rade zaogranuto je oznakom tajno, jer da nije tako službe ne bi bile tajne. U toj tajnovitosti, saznali smo ovih dana, u vojnoj obavještajnoj službi bilo i tajnovitosti koje su ipak isplivale u javnost. Otkrilo se da je nadzorom u Vojnoj sigurnosno-obavještajnoj agenciji utvrđen niz prekršaja, te da su vojni obavještajci na različitim zadacima u vojnim misijama u Poljskoj, Libanonu i Litvi pronevjerili najmanje 2 milijuna kuna. Oni su lažirali troškove, a višak novca spremali u svoje džepove. Riječ je o više djelatnika VSOE od kojih neki više ne rade na tim poslovima. Izvješće o nadzoru bit će dostavljeno državnom odvjetništvu, pa će vrlo vjerojatno sve dobiti i sudski epilog. Predsjednik Republike u međuvremenu poslao je dopis premijeru Andreju Plenkoviću o pokretanju postupka za razrješenje ravnatelja Vojne sigurnosno obaveštajne agencije zbog nezakonitog trošenja državnog novca. I tako, koliko god tajne neke službe bile, čini se kako i ondje vrijedi izreka. Zaklela se zemlja raju da se tajne sve saznaju. Možda ste se više puta upitali čemu služe nadzorni odbori mada sama riječ nadzirati kako stoji u hrvatskom rječniku znači obavljati nadzor, stalno provjeravati i pratiti stanje ili djelovanje koga ili čega, nadgledati. To je jasno kao dan, ali postaje mutno kao bujica kad se radi o nadzornim odborima poput onog u INI. A taj nadzorni odbor, troje ljudi koje je onama poslala hrvatska vlast, uporno odbija dati ostavke unatoč činjenici da je INA koju su kao nadzirali, opljačkana za više od milijardu kuna. Ostavke ne žele dati jer ako to učine, neće dobiti masne otpremnine kojih čekaju ako budu razriješeni. Premijer Plenković razočarano je rekao kako je već pozvao cijelu upravu INE na odgovornosti na ostavke, te je dodao da je mađarska strana dobro razumjela jasnoću poruke koje je vlada uputila pa su podnijeli ostavke. To smo očekivali od hrvatskih članova, rekao je premijer Plenković. Ali to se nije dogodilo, pa ostaje pitanje jesu li hrvatski članovi nadzornog odbora INA za razliku od mađarskih razumjeli što im je premijer rekao. Možda očekuju da im to kaže na mađarskom jeziku, s obzirom da upravljačka prava u INI imaju mađari. Većina Hrvata do prošloga tjedna zacijelo nije ni čula o postojanju agencije koja se zove Hamak Bikro. Za one koji ni danas ne znaju, riječ je o Hrvatskoj agenciji za malo gospodarstvo, inovacije i investicije i tijekom 20 godina postojanja ta se agencija ustrajno zalagala za poticanje malo gospodarstva i razvoj poduzetništva. Ta bi agencija i u budućem mirno i ustrajno radila, pa ni dalje ne bismo znali za njezino postojanje, da prošloga tjedna po nalogu europskog tužiteljstva nije uhićena njezina voditeljica. Uz nju, djelatnici uskoka priveli su i njezina rođaka zbog sumnje da su tijekom prošle godine namještali posao na izradi promotivnog materijala za projekt spajanja općina u Hrvatskoj. Radilo se o lijepoj svotici. Iznos od oko milijun kuna, koliko je spomenuta agencija trebala isplatiti za izradu promotivnih materijala. Cijeli iznos financiran je iz europskih fondova i stražitelji su u mobitelu uhićene voditeljice Hamak Bikra pronašli dokaze o namještanju natječaja. I eto, kao što vidimo, opet se krade europski novac, pa valja biti oprezan s onima koji se hvale koliko su novca povukli iz EU fondova. Nije problem koliko su povukli, već koliko su sebi dovukli. Državni zavod za statistiku napokon je prošloga tjedna objavio konačne rezultate popisa stanovništva iz 2021. godine, pa je samo potvrđeno ono što smo znali i ranije. U odnosu na popis od prije 10 godina, broj stanovnika smanjio se za više od 400 tisuća osoba ili gotovo 10%. Od pet slavonskih županija čak su četiri u samom vrhu po padu broja stanovnika, a neslavni rekord drži Vukovarska-Srijemska županija gdje je pad više nego dramatičan u deset godina izgubili su više od 20% stanovništva. Zabrinjavajuća je i dobna slika hrvatskog stanovništva. Djece do 14 godina starosti tek je nešto više od 14%, ali je zato broj osoba starih od 65 godina u udjelu hrvatskog stanovništva čak 22,45%. Mnoge je iznenadio i podatak da je na prošlogodišnjem popisu stanovništva u odnosu na one od prije 10 godina broj katolika pao s 86 na oko 79%, a izraženo u brojkama znači da je za 10 godina u Hrvatskoj nekoliko stotina tisuća katolika manje. Vrh katoličke crkve poručuje kako se radi o ozbiljnim pokazateljima s kojima se treba odgovorno suočiti, pa su dodali kako je takav trend prisutan i na globalnoj razini, pa u tome Hrvatska nije otok. A kako stvari stoje, sve je izglednije da bismo od otoka uskoro mogli postati i otočić. Vodena stihija koja se prošloga tjedna obrušila na dijelove Hrvatske, osobi toko Karlovca, grada kojem tepaju da leži na četiri rijeke, pokazala je svu snagu podivljale prirode. U malo vremena palo je toliko kiše da se umjestimo oko Ogulina jedino moglo čamcima, a pojedina sela, kako se to obično kaže, bila su posve odsječena od ostatka Hrvatske. Nije pomogla čak ni nova tehnologija postavljanja barijera protiv nadiruće vode koje je zamijenila nekadašnje zeće nasipe, one dobro poznate vreće napunjene pjeskom kakvima smo se ranije branili od poplava. I njih je voda odnjela. Gledali smo ogromne štete koje je nanijela vodena stihija i jadne ljude u poplavljenim kućama. Mnogima od njih to se dogodilo već nekoliko puta, pa se s pravom pitaju što čine oni koji bi o tome morali brinuti? Izgraditi nasipe i regulirati vodotoke kako bi se smanjile štete kada nastanu nepokode. Ali tako je to s nama. Uvijek nas nešto iznenadi. Ljeti suše i šumski požari, zimi snijeg. A eto, prošloga petka stigao nam je i prvi dan jeseni, pa komunalne službe možda iznenadi kada lišće počne otpadati z grana. ima jedna zgodna stara pjesma koja otprilike kaže kako je studentski život toliko lijep da nas baš briga za prazan džep. Koliko je stvarno studentski život lijep, doista znaju samo oni koji studiraju, ali da su im džepovi manje više prazni znaju ne samo studenti, već i njihovi roditelji. Prošlog su tjedna objavljeni podaci kako su cijene mjesečnog najma stana narasle u studentskim središtima poput Zagreba, Splita, Rijeke i Osijeka od 6 do čak 17 posto, te da su sretni oni koji uspiju pronaći sobo ili stančić za 350 eura. Cijene su najviše porasle, kažu mediji, u Splitu i Zadru i to čak za 17% u odnosu na prošlogodišnje, u Dubrovniku tek neznatno manje za 16%, dok u Osijeku i Puli poskupljenje studentskog smještaja iznosi 10%. Kada se tomu dodaju troškovi prehrane, koji kao i troškovi prijevoza također rastu, pjesma o lijepom i bezbrižnom studentskom životu zvuči podosta ironično. Puno bliže istini je studentski život je jad kako nekoć tako i sad često znademo čuti kritike kako većina naših političara nema ni dana radnog staža u realnom sektoru pa nemaju osjećaj kako se živi u poduzetničkim vodama i s kakvim se sve problemima susreću vlasnici hrvatskih tvrtki i kompanija ali prošloga tjedna stigla je ohrabrujuća vijest da se stvari ipak mijenjaju Saborski zastupnik i bivši predsjednik domovinskog pokreta, koji je do 15. prosinca prošle godine bio i jedan od potpredsjednika Hrvatskog sabora, Miroslav Škoro, upisao je tečaj za bageristu, pa je sjeo u klupe večernje škole baš kao nomad u klupe večernje škole Željka Pervana, humoristične serije koju smo rado gledali. Škoro je taj posao shvatio krajnje ozbiljno, marljivo je odslušao teorijski dio nastave, a sada jednako marljivo prolazi 90-satnu praktičnu obuku kaže, čini to da bi sam mogao raditi bagerom na imanju koje podiže, pa će tako značajno uštedjeti na troškovima. Škoro se u životu bavio svačim. Od estrade, politike, novinarstva, diplomacije do proizvodnje vina, a sada ga eto i među bageristima. Pa ako na parkiralištu gdje svoje vozila ostavljaju saborski zastupnici uskoro ugledate i bager, budite sigurni da je škoro u sabornici.